Marijanu. U ustanovama ranog i predškolskog odgoja i obrazovanja radim već 30 godina. Najveći preokret u mom životu bio kada sam počela prije 12 godina raditi u Romskom obiteljskom centru u malom vrtiću Pirgo, koji je tada bio pod dio gradskog vrtića Čakovec, a sada spada pod veliku matična kuća, nam je dječji vrtić Cipelica. Kada sam kročila u to naselje, prvo nisam mogla jednostavno, jer to je bio mali poljski put kroz koji smo se mi probijali do tog socijalno dislociranog malog mjesta od bilo kakve urbane sredine. Znači, to je bilo selo između kukuruza, do njega je vodio mali uski poljski put po kojem smo mi jedva došli do te prekrasne, lijepe zgrade Romskog obiteljskog centra. I nakon prvobitnog šoka da u nekakvom 21. stoljeću ljudi još ovako žive, bez struje, bez vode, bez osnovne infrastrukture, na mene ostavio veliki utisak broj djece koja su tada trčala po ulicama. Kao što i sami znate, oni su veseli, vedri, nasmiješeni, otvoreni, jer instinktivno osjećamo mi svi ko nam je došao sa dobrim namjerama, ko nam je došao zbog nekih drugih razloga. Uz moj posao sam nakon 2 godine već shvatila da to nije posao, nego da je to postao dio mog života. To više nisu bila ona djeca ili djeca iz tog vrtića, nego su to bila moja djeca. Taj cijeli proces nije trajao preko noći. Znači, zaista je trebalo nekoliko godina da ja shvatim da mogu unijeti promjene i da ne mogu promjene donositi od vrha, nego moram krenuti malim koracima, a to je da u tom malom naselju s tim djetetom i tom djetetu tog trenutka pomognem. Bilo je dana kad sam bila jako ljuta, jer sam smatrala da institucije u naše države i ovdje gdje mi živimo ne rade dovoljno i da smo mi negdje tamo neprimjećeni na marginama nekog društva, što na kraju krajeva još uvijek i jesmo, ali sam shvatila da od te moje ljutnje, ogorčenosti neće biti ništa, nego sam sama sebi posložila u glavi da je dovoljno što sam ja možda za početak ovdje, što sam uspjela senzibilizirati kolegice, prijateljice, poznanike, naravno i moju obitelj, da svi zajedno krenemo raditi malim koracima za one koji su ovdje. Uz to mi je veliki poticaj bio što sam uvijek imala iza sebe lokalnu vlast, pod navodnicima, gradonačelnika, gradonačelnicu, a uz to ovaj puta i ravnateljicu. I prije nekih 10 godina, kada je u naselje ušla Juliette iz Medicine du Monde, i skoro nam je ponudila da joj pomognemo nešto odraditi i krenuli smo s njom raditi prvo za UNDP i tako kotačić po kotačić širila se ta mreža, pa sam upoznala Asiju Korbaricu iz Rejna. Uz to sam korakovka već 20 godina, jednostavno krenulo nam se kao krugovi, krenuli su se širiti. I shvatila sam da u biti nisam sama i da, za što je nama najvažnije, da za ovu djecu i ove obitelji možemo puno postići jedino ako svi zajedno imamo isti cilj, a to je poboljšanje uvjeta života toj djeci i čim ranije uključivanje na sve moguće načine u nekakve institucije odgoja i obrazovanja, jer se dogodilo to da smo mi u suradnji sa različitim školama, iako pratimo neke statistike, shvatili da se opet u 6., 7., 8. razredu smanjuje broj djece koja su polaznici škole, a još više kada kreću u srednje škole. Kad smo mi krenuli u sve to, znači kad je naša ravnateljica Pirgo, kad je krenuo u Romskom obiteljskom centru u Kuršancu, kao prvo svi su smatrali da smo mi tamo segregirani. Pa ljutilo me to što sam smatrala da smo nevidljivi. Da negdje tamo u Zagrebu, neki tamo u nekim ministarstvima, prije ulaska ovih EU fondova i prije ulaska Hrvatske u sve te moguće institucije, nisu imali potrebu da dođu i da vide što se dešava u jednom malom Međimurju, gdje jedna lokalna samouprava mora sama odraditi i na vlastitim snagama, upreci vlastite snage, da poboljša život svojih mještana. Nama je cilj bio ne da mi sad roditelji na bicikl pa sad oni okolo idu pa upisuju djecu, nego da prije svih tih radnji mi krenemo po naseljima i da vidimo kako žive te obitelji. Oni su zatvorena zajednica, nije to bilo preko noći.
Nešto smo radili na neku naše, ne na instituciju ili organizaciju ili udrugu za koju mi radimo, nego smo radili na neka poznanstva, na ime i prezime, a mi znamo, vi ste u Pirgu, mi vam možemo pomoći. Mene osobno fascinira kad jedna majka 10 djece, ja joj se divim kad rodi, kad dođe doma, jednostavno, nažalost, još uvijek one nisu pismene, bez obzira imala 2 razreda osnovne ili 4, dovoljno da ona shvati da ona kad izlazi iz bolnice mora prvo ići svoje dijete upisati pedijatru. I dogodi se to da od 10 djece 5 nema liječnika, nema pedijatra, nije procijepljeno redovito. I sad dolazi ono što smatram da je najveći problem, a to je da djeca nemaju zdravstvene iskaznice, da nisu nigdje upisana. Možemo mi preko različitih projekata raditi danonoćno, ako nemamo nekog ko će nama pristati upisati tu djecu. Mi odlazimo u Hrvatski zavod za zdravstveno osiguranje, molimo popise liječnika, da vidimo ko ima slobodno, odlazimo moliti da upišu tu djecu. Uz to primijetili smo na terenu ima strahovito puno djece koje odstupaju u razvoju od nekakvih parametara koje mi pratimo. To nije samo zbog toga što je to, socijalno su dislocirani, dolaze iz obitelji koje žive u riziku, nažalost dolaze iz obitelji u kojima ima i nasilja i zlostavljanja, nego već to ide dublje i ta djeca trebaju edukacijske rehabilitatore, trebaju čim ranije observacije, a tko će tu majku uputiti ili tko će, kad ona sama ne prepoznaje, nego misli a bude, a bit će, ako ne ovako, dolaskom na teren, dolaskom u obitelj i pomaganje na licu mjesta. I onda, uz pomoć nas svih, upućivanje djeteta kamo u kojem smjeru će dalje. Po meni je formula za uspjeh to da što više djece i što ranije uključimo u bilo kakav oblik institucionalnog rada. Znači, da li će to biti centri igre, da li će to biti Savez društava Naša djeca koja ima radionice poticaje za 5-godišnjake, da li predškola koja je obavezna. Jer mi djelujući na to malo dijete ostavljamo veliki trak u njegovoj obitelji, jer uz to što to dijete dolazi na te igralice i njemu je tamo lijepo, povući će i mamu. Mama će donijeti malu bebu koju nema kome ostaviti, dovest će 2 manje djece. U centrima igre, u radionicama poticaja, u aktivnostima Medicine du Monde uvijek pokušavamo da to ne bude samo jedan odgajatelj tamo ili samo asistentica, pomagačica ili učiteljica, nego razvijamo tu na nekoj prijateljskoj bazi intersektorsku suradnju, tako da tu može doći doktorica Ljungvit, može doći psiholog ili psihologinja, dolazi nam naša medicinska sestra koja je stalno prisutna skoro. I uvijek to višestruki trak ostavlja i korist na sve nas koji smo tamo. A isto tako smatram da bi bilo jako dobra ideja da se to da se sad kad su se UNICEF nam je potaknuo veliki jedan taj svoj projekat koji provodi, bilo je kao ciljana skupina su nam djeca u riziku i detektiranje djece, pa zatim rad s njima, ali oni su zagrebli ispod površine. Mi svi smo sada vidjeli da ima strahovito puno djece koja su nigdje. I gradnja resursnih centara u sklopu romskih naselja je po meni nešto što je odlična ideja, jer tu sada svi mi ili koji rade i uz nas volonteri, prijatelji, organizacije civilnog društva, imajući malo dobre volje, možemo napraviti čuda. Naravno, to ne ide preko noći, to će kao što je bilo u romskom naselju u Kuršancu i svugdje drugdje treba određeni broj godina, ali nam je najvažnije, po meni je najvažnije to što smo prepoznati smo u tom romskom naselju. Mene osobno mogu sama bilo koje naselje u bilo koje doba dana, što smatram onako počašćena sam. Opet u njen grad, znam da neću biti
kao nekakva. Ali evo sad se kune, bar još jednom dok ne umrem. Iako ta majka ili taj otac i ta obitelj pokaže mrvicu zainteresiranosti i volje za suradnju, a pokazuju svi, Sad se kune, bar još jednom dok ne umrem, njene usne poljubit ću ja. i čak imamo ideju da nam dolaze i treneri, jer želimo popularizirati i integrirati sport, da i to kao i to nogomet ženski. Smatramo da je jako važan za daljnji uspjeh djece u školi. I moram naglasiti da smo mi u Kuršancu bar i sad i u Orehovici i u Iškorovcu i u Poturnu, Pribislavcu povezujemo se s ravnateljima i pokušavamo preko ravnatelja djelovati i na učitelje, pogotovo na učitelje djece od 1. do 4. osnovne. Najviše do sada, evo, uspjeha imamo sa Kuršancem, jer dobro, tu sam kao doma, pa ipak sam tu bila 12 godina i svaki dan, svakodnevno, ali ta mreža se širi, polako i djeluje na njih, ali tu je puno napravio i UNICEF i Korak. Hvala vam na povjerenju koje ste mi dale, vi sve koje mi vjerujete, ali meni je ovo sad veliki pritisak jer ja želim inače biti nevidljiva. Za sve vas želim biti samo tamo vidljiva u mojim naseljima. Voljela bi da svi oni koji bilo kad im bilo šta lijepog ili ružnog krene padati na pamet i razmišljati, prosuđivati ili razmišljati u bilo kojem smjeru da dođu, ja ću ih uvijek sve provesti po bilo kojem naselju po kojem žele. Još sam i pusu dobila.